U ovoj će sobi zastupnik Branimir Glavaš pripremati materijale za buduće saborske sjednice. Kako se osjećate i kako vam se sviđa atmosfera u Saboru danas? Čujte, osjećam se kao kod kuće, obzirom da sam ja sve mandate ovdje u Hrvatskom saboru od 90. godine, s tim da sam i u 2 mandata ovoga županijskog doma također bio biran. Nije nepoznata sredina. Evo, vratio sam se u Sabor, a nije mi bilo negdje 15 mjeseci. Zadnji put sam bio u listopadu 2006. godine, no nijednog trenutka nisam sumnjao da prošle godine u nadolazećim parlamentarnim izborima neću dobiti potporu građana i biti izabran u novi mandat Sabora. Recite, namjeravate li pratiti svaku saborsku sjednicu? Pa koliko to moje mogućnosti dozvole. Poznato je dakle da imam poprilično obaveza vezano uz sudski proces koji je u tijeku. I u svakom slučaju meni osobno i moje obitelji je prioritet upravo taj sudski proces pred Županijskim sudom u Zagrebu, a sve ostalo vremena što mi pretekne, u svakom slučaju obaveza je moja i nastojat ću maksimalno, dakle ono što pretekne vremena, posvetiti radu u Hrvatskom saboru. Znam da ste već danas iznijeli neke razloge zašto ste odbili Odbor za ljudska prava, možete li ih ponoviti još jednom za nas? Pa evo, ja ću kratko reći, odbio sam iz razloga što prvo sa mnom se niko nije konzultirao. Taj administrativni dio predlaganja protekao je od strane saborske administracije. Ja kao predsjednik kluba, niti gospodin Šišljegić kao predsjednik stranke nismo bili o tome obavješteni. Ja sam tijekom pripreme ove sjednice, popunjavajući tiskanice, izrazio želju gdje eventualno u skladu sa svojim nekakvim kvalifikacijama bih želio raditi. Sam naveo tih nekoliko odbora, između kojih i ovaj Odbor za ljudska prava i nacionalne manjine, uz odbore za branitelje i čini mi se da je bio 3. odbor, ne mogu sad sjetiti, nije bitno. Evo, Odbor za pritužbe i prigovore. Smatrao sam da ti odbori će mi omogućiti više vremena da se mogu posvetiti svom sudskom procesu, obzirom da se radi o odborima koji baš prečesto ne zasjedaju. Dakle, to je bio motiv. Nikakav motiv meni nije bila namjera provokacije ili ne znam, netko je to nazvao tijekom današnjeg dana da sam ja provocirao pravni sustav Republike Hrvatske. Mislim, to je smiješno i bolesno od strane osobe koja iznosi takve kvalifikacije. Dakle, cijela ova afera koja je krenula, ona je krenula sa namjerom da se izvrši dodatni pritisak na hrvatsko pravosuđe, odnosno ovaj pravosudni proces koji je u tijeku. Simptomatično je to da se tu pojavljuje gospođa Pusić u Hrvatskom saboru koja odapinje strelice prema hrvatskom pravosuđu, dok istovremeno njen brat, gospodin Zoran Pusić, odapinje takove strelice identičnog sadržaja i slične retorike u ime nekakvih kvazi udruga za ljudska prava i demokraciju, ne znam kako se te kvazi udruge zovu. Dakle, nije to slučajno. Slučajno se dogodilo da je to sve skupa krenulo u takvu jednu proceduru i da sam ja izabran u nešto na čemu nisam inzistirao, odnosno predloženo od strane Odbora za izbor i imenovanje, ali nije slučajno sve ovo što se događa od sinoć od emisije na Hrvatskoj televiziji Otvoreno pa preko današnjih tiskanih medija. Danas ste, vidim, popili kavu s Bernijom, na pauzu. Da. Recite, jel će vam nedostajati on? Znate da više neće raditi? Pa, razmijenio sam nekoliko rečenica sa Bernijem, poznam ga iz proteklih mandata. Ja mislim da još uvijek ima vremena da se ispravi ta nepravda koja je učinjena prema njemu. Smatram da se radi o jednom kvalitetnom čovjeku koji je radio savjesno svoj posao. Čovjek koji je imao i smisla za humor, dakle, uspostavljaju kontakte sa svim zastupnicima bez obzira na stranačku političku pripadnost na jedan vrlo korektan, ljudski i duhovit način. Eto, puno hvala na stvarno više. Hvala.